Nova postava hrvatskih rukometaša jučer je ostvarila čudesan rezultat. S 14 razlike pobijedili su favorite, ali i domaćine Poljake. Upravo su u ovoj dvorani na svjetskom prvenstvu 2009. godine pobijedili Poljsku sa 6 golova razlike. Slavilo se tada, a slavilo se i jučer. Nisam baš previše slavila, danas sam radila, ali bilo je navijanja. Zaslužili su. U svakom slučaju su zaslužili. Iz početka je bilo malo na kloše, ali poslije mi se čini da je sve bilo super. Pa evo, sa mojih sportskih gledišta mislim da sam se nadao da će Hrvatska dobiti, ali ne ovom razlikom kao što se niko nije očekivao, sino što je bilo. To nije niko očekivao, evo, dogodilo se čudo. Tako da slabo smo igrali u onim prijašnjim utakmicama, tako da smo svi iznenađeni tom pobjedom. Honestly, I think this is a miracle. This is a miracle of Jesus. And thank you, Jesus, for this. And second, we had luck. Dok izbornik Babić vjeruje da je Isus donio pobjedu, ipak su Štrlek, Horvat, Marić i Stevanović bili pravo čudo na terenu. Tak, mi smo bardzo dobrze obronę grali, zrobili dużo bramek z kontrataków i bardzo dobrze smo przygotovali taj meč. Potem su stranci zagrali katastrofa i htjeli smo zastaviti piękne zdjęcie o hrvatskoj pilkoj rečni, a zrobili smo celnego sve što čekamo. Za razliku od podijeljene politike, jučer su u Poljskoj svi bili kao jedno. Na tribinama, ali i na parteru navijala je predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Ova pobjeda prva je dobra vijest za novo izabranog ministra sporta Predraga Šustara. Moramo to priznati, svaka čast našim rukometašima. Ja im čestitam i u ime mog resora, jako sam ponosan na njih, u ime svih svojih djelatnika, svaka čast dečki i subota, nedelja i odradimo to, bit će još bolje. Na krilima pobjede čekaju nas idući protivnici. Što nakon ovakve pobjede možemo očekivati? Trebamo se pripremiti za Španjolsku i već ćemo popodne gledati video. Izbornik i Pero će, koji do sada to dobro odraditi. Na nama je samo da sprovedemo što oni traže od nas. I to je to. Idemo dalje. Odmah nakon poraza poljski izbornik podnio je ostavku, te odlazi u Ugandu u nadi da će stvoriti temelje za dobar rukomet. Dok on odlazi u Ugandu, naši rukometaši odlaze na teren, gdje ih u petak čeka Španjolska. Marko Hadžur, N1 Zagreb.